Mama 11 djeci ne skriva svoje oduševljenje što je ponovno trudna i to samo nekoliko mjeseci nakon što je priznala da joj je želja bila da proširi svoju porodicu. Podsjetimo, 32-godišnja Britney Church rodila je trojke Olivera, Ashera i Abela prije nešto više od godinu dana i sada očekuje bebu broj 12 sa svojim 29-godišnjim suprugom Chrisom. Sretnu vijest su objavili na Instagramu, priznavši da to obično svima kažemo, ali sada smo odlučili malo pričekati. Britney se trenutno nalazi u 7. sedmici trudnoće i jedva čeka upoznati najnovijeg člana svoje porodice. Priznala je i da bi joj bilo drago da opet rodi trojke. Osim toga, nešto ranije kada je govorila da želi još djece, istaknula je kako bi željela imati barem još jednu djevojčicu. Nadam se da ćemo pokušati imati još jednu djevojčicu. Ne mislim da bih ikada imala više od 15 djece, ali opet, nikada nisam mislila da ću imati 11 djece, izjavila je Britney. Britney, koja detalje o svom životu dijeli na društvenim mrežama, već je nekoliko puta morala braniti svoju porodicu, nakon što su je kritizirali zbog broja djece. Unatoč onome što ljudi misle o njoj, ova mama se kune da njezin život nije beskrajan haos i kaže da se ne oslanja na beneficije kako bi uzdržavala svoju porodicu.